Peti kat sveučilišne bolnice pretvoren je u COVID odjel. Svakim danom hospitalizira se sve veći broj pacijenata, a zabrinjavajuća činjenica je da je preko vikenda njih čak 30 stiglo u SKB, a klinička slika sve češće je teža. 4 osobe preminule su proteklog vikenda. Ja nažalost samo mogu kazati da sam tužan što ljudi ne shvaćaju važnost cijepljenja, ali evo, nažalost imamo novi val i bolnicu opet očekiva drama. Mi ćemo svoj dio posla odraditi koliko god budemo mogli, ali nije dobro stanje. Doktor Kvesić ističe kako se stvorila negativna klima oko cijepljenja i da se to mora promijeniti. Svi pacijenti koji su hospitalizirani u 4. valu do ovog vikenda nisu bili cijepljeni. Samo su 2 osobe cijepljene jednom dozom. Statistika je dakle apsolutno neumoljiva. Naravno, kad ljudi kažu ima cijepljena dobio COVID, točno. Moj prijatelja mama 84 godine cijepljena dobila COVID, progurala, eno je hoda. Život je puno zaštićeniji sa vakcinom. Kliničke slike, iako netko dobije COVID, su apsolutno puno blaže i životno ne ugrožavaju. Iako su pojedini mediji objavili kako je odgođeno redovno pružanje usluga, to nije tako. Prioritetnim pacijentima pružit će se usluga odmah, a ono što se mogne odgoditi bit će prolongirano. Ono što je problem u funkcioniranju bolnice je da imamo anesteziju koja je rastrgana na 5 intenzivnih ovog časa u bolnici i vrlo teško se organizirati da možemo raditi normalno, ali smo zadržali u umanjenom obliku normalan rad, nismo zaustavili ni polikliniku, nismo zaustavili ni hladni program, s tim da imamo recimo prije 10 dana nam je radilo 10 sala dnevno, sad nam radi 5. Ukoliko stanje u SKB u Mostar ostane na istoj razini, pregledi i operacije će se održavati kao i danas. Kako ne bi došlo do pogoršanja situacije, ravnatelj bolnice još jednom je pozvao građane da se cijepe, jer je po njemu to jedini izlaz iz pandemije.